Domaća uporaba da može biti štetno na međunarodnoj arenici. Hrvatska, koja u ovom trenutku ima apsolutno sve mogućnosti i načine, jer je članica Europske unije i NATO, da jasno odredi uvjete pristupanja Europskoj uniji Republike Srbije, da se jasno traži da se dostavi dokumentacija Vukovarske bolnice, dokumentacija KOS-a i UDBA-e, ratna odšteta, definicija i dostavljanje informacija o našim nestalim u ratu, ne čini apsolutno ništa po tom pitanju. I dopušta Republici Srbiji da pokušava promijeniti politički narativ da iz agresora postane žrtva, ne čineći ništa. I pretvarajući doslovno svojim neradom naše heroje u navodne zločince. Očekujem da povjerenstvo koje je inicirao MOST u vladi 2016. koje bi trebalo pratiti koja su sve poglavlja Republika Srbija ispunila, da se konačno počne sastajati. Jer do sad trebali bi se sastajati 4 puta godišnje, nisu se sastajali nijedno. Pa očekujem od predsjednika države, čiji je savjetnik Pelicarić, član tog povjerenstva, da hitno inicira sazivanje sjednicu tog povjerenstva. Od Andreja Plenkovića ne očekujem ništa, jer je i Milorad Pupovac rekao da se ljudi poput Andreja Plenkovića trebaju plaćati suhim zlatom. Oni slični, dakle, Andrej Plenković je potom Pupovčevo zlato, zato i ništa ne očekuje. A sramotno bi je od jednog saborskog zastupnika Republike Hrvatske da priča o tome indirektno da su naši heroji zločinci. Što je zapravo sporno? Je sporno da je se zločin uopće dogodio, je sporno da su ga izvršili hrvatski piloti, je sporno to što optužnice šalje Srbija na temi univerzalnih jurisdikcija? Ma prvo, ne da je sporno, sramotno je uopće da je Hrvatska, odnosno DORH Republike Hrvatske 2006. se dogovorio da Republika Srbija ima pravo na zakon o univerzalnoj jurisdikciji, odnosno da ona može definirati i procesuirati zločine koji su se dogodili na području bivše Jugoslavije. Čime se zapravo DORH Republike Hrvatske dopustio Republici Srbiji da bude kadija te tuži, kadija te sudi, mi ćemo definirati gdje su se dogodili zločini. Znači, agresor će definirati gdje su se dogodili zločini i on će procesuirati zločine. I na sve to je DORH Republike Hrvatske rekao dobro. I apsolutno ništa nisu napravili. To je za početak sporno, odnosno sramotno. Druga sporna, sramotna stvar, da Republika Hrvatska po tom pitanju, DORH po tom pitanju, vlada Republike Hrvatske, pogotovo 2016. od kad je osnovano povjerenstvo, nije napravila ništa. Treća stvar, Republika Hrvatska je suverena članica Europske unije, a očito još uvijek se ponaša kao neka članica koja mora udovoljavati nekim uvjetima da postane članica Europske unije. Mi smo članica Europske unije, mi smo ti. Sjetite se kako je Republika Slovenija se ponašala u trenutku kada je Hrvatska trebala pristupiti Europskoj uniji. Samo se toga sjetite, koje smo mi sve uvjete trebali ispoštovati. Pa na isti takav način, isto to može tražiti Republika Hrvatska. U čemu je problem? Da se dostavi dokumentacija Vukovarske bolnice? U čemu je problem da saznamo gdje su naši nestali u ratu? U čemu je problem da Republika Srbija, jer je bila agresor, ne plati ratnu odštetu? U čemu je problem da ne dostave dokumentaciju KOS-a i UDBA-e? Zašto to Republika Hrvatska, koja ima sve načine i pravo to tražiti, ne traži i ne radi ništa po tom pitanju? Koliko je poglavlja otvorila Republika Srbija u zadnjih 2 godine o pristupanju Europskoj uniji? Što je to točno provjerila i napravila Republika Hrvatska? To je sve sporno, čak nije sporno, nego sramno. Ministar Medan bio je poprilično jasan, nedvosmislen, dakle da će biti te optužnice odbačene na isti način kao što su bile odbačene one koje su stizale iz BiH. Ma, ja vam ne vjerujem apsolutno ništa njihovim riječima, ja vam gledam djela. A djela govore sljedeće. 2016. odnosno 2017. povjerenstvo koje treba pratiti uvjete priključenja i zatvaranja poglavlja Republike Srbije Europskoj uniji
nije se sastalo niti jednom. Nisu procijenili ništa. Nisu napravili ništa. To su djela. Pustite riječi. Puno toga su oni pričali, obećavali. Molim. Optužnice iz BiH su odbačene. Zašto ne vjerujete da će biti i ove tako odbačene? Oni mogu biti odbačeni. Ono što je žalosno da je do tih optužnica uopće došlo. Dakle, jedan Vuk, odnosno Vučić, pokušava obući janjenčju kožu, pokušavajući politički mijenjati narativ iz agresora u žrtvu, i sve to zato što Republika Hrvatska ne radi ništa. O tome vam govorim. Ništa. Sve uvjete, sve načine, sve mogu. Ništa nisu da Pupovac ima toliki ucjenjivački potencijal da bi ne zbog ovog pitanja mogao ugroziti ili htio uopće ugroziti ovu koaliciju? Andrej Plenković će učiniti sve da mu ova vlada ostane na zbroju i da ima 76 ruku u Hrvatskom saboru, da može vedeti i oblačiti do kraja ovog saziva Hrvatskog sabora. A to uključuje i gospodina Pupovca. Zato je on i rekao da Plenković i slični se trebaju plaćati suhim zlatom. A njegova ocjena da su obje strane zapravo krive zbog toga što zločini nisu razjašnjeni i što nestale osobe nisu pronađene, da to ovisi ipak o suradnji, punoj suradnji obje strane? Tko je bio agresor u Domovinskom ratu? On je govorio o tome... Samo tren, ja vas pitam, tko je, molim vas, samo tren, tko je bio agresor u Domovinskom ratu? Je li Milorad Pupovac ikada rekao da je Republika Srbija bila agresor u ratu? O čijim riječima ću ja prosuđivati? Čije ću to riječi mjeriti? Mislim da Milorad Pupovac prvo treba doći u Hrvatski sabor i reći i ispričati se hrvatskim građanima, reći da je Republika Srbija bila agresor u ratu, da treba platiti ratnu odštetu, da treba dostaviti dokumentaciju Vukovarske bolnice i dokumentaciju Kosa i Udbe, da oni trebaju, jer su bili agresori, pokazati gdje su naši nestali, pa onda možemo nastaviti pričati o njegovim riječima. Jer to pokazuje stav. Gospodin Pupovac, Milorad Pupovac, 25 godina ili 30, koliko je već u Hrvatskom saboru, nikad to nije napravio. I sad bi ja trebao šta procjenjivati njegove riječi? Dajte. Danas je u saboru ovaj pa nepravda je nešto što meni digne, iskreno, ako ćemo tako laički govoriti, tlak u krvi. Ovo jest jedna velika nepravda za hrvatski narod. Pa evo, molim vas, stavite se vi u kožu obitelji koji traže nestale već skoro 30 godina. I kako je njima? I zavlače ih 30 godina. I onda još moraju procjenjivati riječi jednog saborskog zastupnika u Hrvatskom saboru koji relativizira zločin i relativizira ulogu agresora. Ja bih trebao to što? Slušati, mir, biti miran. Ono, easy. Ako vi možete, ja ne mogu. I ono sad poskočio tvar. Mislim da vidite da jeste. Možete li komentirati odluku Visokog upravnog suda o posvojiteljima, odnosno posvojiteljima istospolnim parovima koji sad imaju posvojenaka prava kao i heteroseksualni parovi, je to bila očekivana odluka i mislite li da je konačno ili da će neko pokušati pronaći neke druge grane? Znate što je tragikomično? Da ministarstvo koje treba definirati zakonodavni okvir po kojem trebaju postupati sudovi, kaže da će poštivati volju sudova. To vam je peru ruku kao pilat. Ne, ako vi mislite i bunite se protiv odluke suda, a vi ste ti koji definiraju zakonodavni okvir, izvolite, pošaljite u proceduru zakonodavni okvir po kojem će postupati sami sud. To je njihova uloga. Zato služe inače ministarstvo i vlada. Tako da meni ne trebaju pričati priče. Nemaju mogućnost djelovanja, neka to pošalju u Hrvatski sabor. Moj stav je identičan stavu većine građana u Republici Hrvatskoj. I već više puta sam rekao, po meni dijete u pravilu, što je činjenica,
nastaje, odgaja se, raste u zajednici muškarca i žene. Na takav način Hrvatski sabor, kada se raspravlja i o udomiteljstvu i o posvojenju, na takav način treba donijeti zakonodavni okvir. Ako je Ustavni sud bio donio odluku o tome da gej udomitelji mogu imati prava jednako kao i svi ostali, ali u tom trenutku je predsjednik Ustavnog suda rekao da to ne znači da isto vrijedi i za posvojenje, zašto da Upravni sud išao tim putem i unaprijed već potvrdio ovo? Treba li dakle Ustavni sud ponovno donositi odluku ili se to podrazumijeva? Ako meni vam to sve čini se kao jedna fina igrica između vlade, ministarstva i sudova, s tim da oni ne žele riješiti. Oni bi kao htjeli biti fini, dobri i lijepi prema većini građana, a s druge strane ne bi se htjeli nikome zamjeriti, to ne ide. Oni trebaju zauzeti jasan stav. I ovo što vi mene pitate, to je pitanje za vladu. Dakle, draga vlada, želite definirati što je, što nije. Onda ćete naložiti ministarstvu da napiše zakonodavni okvir, vrlo jasan, konkretan i precizan, po kojem će postupati u sudovi i u kojem neće biti nikakvih dvojbi. Ja ih pozivam da to naprave onako kako većina hrvatskih građana smatra. Dijete nastaje, odgaja se, odrasta u zajednici muškarca i žene. Sve ostalo su igrice i pranje ruku. Jer dakle njihova taktika prebaciti vrući krumpir nekom drugom u krivoj riješi? Naravno. A kad se to dijete zlostavlja, opet na seksualnom braku? Hoćete mi reći da u iznimke uvijek definirate, ne molim vas, samo tren. Hoćete mi reći, ako nisu iznimke, znači da je pravilo da se dijete zlostavlja u heteroseksualnoj zajednici. Hoćete reći da je pravilo? Ja mislim da nije pravilo, ja mislim da se to ne događa u većini i mislim, nažalost, zlostavljanje postoji, ali ne postoji samo u heteroseksualnoj, nego i u ostalim zajednicama. I nažalost, to je jedna druga tema koju se podhitno treba riješiti i zauzeti vrlo rigorozan stav. Po tom pitanju, nema opravdanja za bilo kakvo zlostavljanje bilo koga. Ali nitko ne pokreće to, a vidim da se ovdje digla halabuka sad od toga kada se udomljavanje. Koje ima veze zlostavljanje sa udomljavanjem? Ima veze. Pa ima veze ako vi tumačite da se zlostavljanje u pravilu događa u heteroseksualnim zajednicama. Ako je to poveznica... Nego da se nerijetko događa. Događa se nerijetko u pravilu, kako? Molim vas, definirajte pitanje. Jel imamo a u drugima nemamo. Morate mi definirati gdje imamo, gdje nemamo. Pa u homoseksualnom nije zabilježeno. Nije zabilježeno. Pa ja bih prvo volio da se napravi evo, jedno lijepo istraživanje koje će pokazati kakva je situacija u homoseksualnom, heteroseksualnim i drugim zajednicama. Postoje i samohrani roditelji. Tako, tako. I neovisno o spolnoj orijentaciji ljudi, neovisno o vrsti obitelji, bili oni muškarac i žena, bili samohrani roditelji, nedopustivo je zlostavljanje. Na bilo kakav način, uopće ne mislim o fizičkom, mislim na bilo kakvom psihičkom, emocionalno zlostavljanje je nedopustivo. Nema opravdanja. I treba se rigorozno kažnjavati. Djeca nisu kriva.